Dobro jutro. Merhaba. Günaydın. Günaydın. Sen keşkeseydin. Keşke oyuncağımı olsaydı. Evet ama nerede gidiyoruz? Dedemez. Dedemraz. Danas ljudi idemo na Kadikoj. Krenuli smo malo ranije zato što je subota i bit će nenormalna gužva. Erol je jedno od poznatih, u stvari najpoznatije mjesto u Kadikoju kad su zimske čarolije u pitanju, odnosno ovako kad je početak decembra, u stvari oni, ja mislim čak i kraj novembra okite cijelu svoju radnju. Oni su poznati po proizvodima, one razne lizalice, male Dede Mraze. U stvari svi ti Christmas ukrasi i cijela ta zimska čarolija je tamo. Tako da danas idem tamo da... Ja želim da ja denizala. Dobro, mili. Svake godine ja idem sa djecom i prošle godine smo bili i pretprošle i nekako nam je sve to manje više tradicija i onda sam odlučila da u sklopu vlogmasa isto to bude da vam pokažem kako je prelijepo mjesto. Ja sam ove godine već bila, vidjela sam kako su okitili, ali želim da vide djeca i želim da vide i vi. Sen hiç Erol'a gitti mi? Gitmedim. Gitmedi. Ya orada harika. Göreceksin Bakacağız şimdi. şimdi. Hadi. Gidiyoruz. Moramo da krenemo. Tombik, Benim de çok komik, kirli, sevinmez. Yine yattı popona. yapar popona. Ay Diye bağırma. Baba demek ayıp. O zaman başka şarkı söyle. Nasıl söyleyeceksin? Evo nas u Kadikoju. U Kadikoju je uvijek nenormalna gužva, ali bez obzira ja Kadikoj baš volim i čaršiju volim i ovdje ima jedna ulica i samo je ulica Vjenčanica i svoju vjenčanicu sam ovdje uzela na Kadikoju. I Kadikoj baš mi je onako lijepo mjesto, žive onako malo, kako da kažem, umjetnici više. Ima dosta pozorišta i dosta glumaca ovdje živi, mislim pozorišnih glumaca. Onako opuštena mi je skroz atmosfera, miks svega i svačega. Prošli put kad sam bila, otkrila sam jedan novi parking, tako da idemo prema tamo i onda ćemo još malo pa stići u Erol. Bravo anneye. Süper şoför. Ova scena je ponovljena, zato što sam mu rekla, reko da vidim sad kakav sam vozač, znate kako je parking mjesto na Kadikoju. Na 3-4 sprata, ali toliko je usko, znači za biciklo, a ne za džip. I uvukla sam se nekako i aplauz. Biciklo je baš dobro. Pa jeste, ovdje biciklo možeš lako da parkiraš, ne auto. Reko, palim kameru opet za vas, za ovaj aplauz. Siz bana alkış verdiniz, değil mi? Bak ne yaptım. Alkış vermeden. Vallahi Gül verdi dedi, ne kadar güzel şoförsün. Bitti ovo. Znači, dlaka. Geri istiyoruz alkışımızı. Dlaka. Geri ver alkışımızı.
Pokaži mi tu svoju, Nini. Da vidim šta si dobila. Zvadi nam deda Maza. Zelo. Jel ti lepo? Ha? Hoćemo ići sad da pijemo salep? Može? Hajmo. Güzel mi? Vallahi çok güzel. Anne dene bakalım. Ben de deneyeceğim şu an. Salep geldi. Kaže moja teta Gul da je tek sad probala ovako lijep salep. U stvari da je ranije pila, ali kaže ovakav ukus nema nigdje. I poče nam kiša padat. Pokvarila nam je planove da idemo da šetamo još da idemo gore do centra. Nadam se da će ovo stati, a bojim se da se ne pretvori u pljuse, tako da bolje da se vratimo lagano prema autu. Tajka poljačila. Evo idemo u Emar, pošto je Emar jako blizu Kadikoja, to je isto jedan poznat shopping centar u Istanbulu. On je možda prije par godina otvoren i tu imate i onaj vodeni svijet i aligator i veliki akvarijum. Tu smo bili već par puta kad su oni bili mali, tu nećemo ulazit. Nego ima jedan super restoran i uvijek volimo tu često da dođemo kad nam sjede italijanska hrana i pice. Imaju najbolje pice, lazanje, paste i sve. Izgleda da je neko ogladnio. Vrijeme je tako toplo, 16,5 stepeni, ali odjednom kiša pad stane. Ali ovdje kad kiša počne padat, bolje se sklanjaj jer to se može pretvoriti u neki ozbiljan pljusak. Međutim, kiša je stala, ali i dalje onako vrijeme izgleda ako da će sad. Hajde. Ja sam mislio da je to pare. Ja sam mislio da je to prave pare, ali ovo su čokoladice pare. Çikolata para. Ponesi. Ne bileyim. Çok güzel. Buralar ev mi canım? Yani iş yeri mi? Residence var, evler var ve hotel aynı var. Aşağıda foto çekeceğiz mi? Evet. Hajmo! Dobro, idemo da se slikamo pored jelkice, pošto imaju predobru jelku na spratu ispod. Pizza sevdin mi? Güzel, çok güzel. Güzel oldu. Evet. Ya da biz çok aç. Ya da biz çok acıktık. Aynen. Mirta bayağı yedi. Aynen. Güzel mi pizza? Bodrum ya da burada Mirto?
Bodrum. Bodrum. Sen makarna sevdi mi? Hayır. Mislim da ćemo se ovdje odjaviti sa videom. Ne znam koliko sam danas sve uspjela snimiti, ali je snimanje tako kako jest. Hoćeš da kažeš nešto, Nini? Ne. Nećeš, Ja čupavice. sam ljuta na tebe. Zašto? Ja ću na da kažem učeći. Učiteljici. Ljubav, danas je subota. Učiteljica danas ne radi. Ma nije tu. Dobro, reći ćemo joj. Dragi moji, ljubim vas. Ovdje se odjavljujem, pošto sad moram da vozim, moram koristiti navigaciju. Vidimo se sutra.